skupine Kareč. To je kratki, pa je izdal znanstveno monografijo Komunizem človek, ki je uspešno predstavljal Hrvaške in v Bosni, kot je povedal, je imel zelo dober obisk in tudi dobre ocene. Zahvaljujem. Evo, nakon što smo čuli o disidentskom kultu, još da Kučnik je dašao nešto reći o nekakvim disidentskim elementima u biografiji Večeslava Voljevca, koje ja sam ovdje nekako označio kao nekim zaboravljenim disidentom u Hrvatskoj. Iako on ima svoj kip u gradu Zagrebu, kao zagrebački gradonačelnik, jedini zagrebački gradonačelnik koji ima svoju skulpturu u gradu Zagrebu, ipak mislim da je ovaj disidentski dio njegove biografije praktički zaboravljen. Večeslav Voljevac rođen dakle prije 100 godina, 1917. dakle u godini revolucije, a umro je dosta rano, nije napunio niti 43 godine, 1970. godine. Potiče iz radničke obitelji, bio je dosta teško taj njegov život u mladosti, do čega nije mogao praktički završiti svoje gimnazijsko obrazovanje, morao je raditi kao privatni pomoćnik. Već kao mladi čovjek susreo se sa radničkim pokretom i počeo djelovati u njemu kao sindikalist u sindikatima, Ujedinjeni radnički sindikati, Savez bankarskih i drugih sindikata. Njegov ratni put počeo je vrlo rano, dakle kao mlad čovjek je postao član Komunističke partije Jugoslavije, dakle 1939. godine, dakle sa 22 godine i 40. godine već postao član okružnog komiteta KPH Karlovac. Bio je jedan od organizatora ustanka, partizanskog ustanka u Karlovcu i u okolici, dakle to je područje Korduna, Banje i Karlovca, i član dakle vojnog komiteta. Kao čovjek koji je bio na terenu, imao je za sebe jedan dosta bogat CV ratnih operacija, od kojih je možda najveći odjek imala ova operacija ulaska partizana po njegovim vodstvom u sam Karlovac u studenom 1941. kad su prerušili u ustaške uniforme, ušli spašavati Marijana Čavića od svoga partijskog druga. Dakle, ušli su praktički u sam grad na jednu prevaru i preživjeli su taj put. Duše Marija Čavić nije, nisu ga uopće zatekli u bolnici s kojoj su ga pokušavali. Kraj 1941. postaje politički komesar, dakle štaba grupe kombinaških narodno-slobodničkih partizanskih odreda, nakon su posle prerasli u 7. Dolsku banijsku, odnosno kombinašku diviziju. U 1942. godini je postao komesar druge operativne zone, a dakle od kraja 1942. do 1945. komesar prvog hrvatskog korpusa Narodno-slobodničke vojske, dakle to je onaj 4. udarni korpus Narodno-slobodničke vojske Jugoslavije. Dakle, bio je jedan od glavnih organizatora i glavnih vojskovođa partizanskog ratovanja u središnjoj Hrvatskoj. Već nakon rata, dakle u svibnju 1945. izlazi kao general pukovnik, što je zaista visok čin. Po mojim nekim saznanjima mislim da je to u to vrijeme bio najmlađi general. Dakle, 1945. je imao dosta malo godina za tako jedan visok čin. Iako se kasnije često u biografiji Franje Tuđmana govorilo da je Tuđman. On je 60. dobio, da, došao Tuđman je nešto manji, dakle, generalski čin, on je sigurno bio ranije od toga. Ovdje kad vidimo na slici sa Vladimirom Nazorom, dakle, nakon oslobođenja Zagreba 1945. godine, tada je zapravo on upravljao Zagrebom u toj privrednoj ekonomiji, u onom najosjetljivijem razdoblju preuzimanja vlasti. Nakon toga je vršio vrlo visoke vojne i političke dužnosti. Od 1945. imenovan zapovjednikom vojne uprave Jugoslavenske armije za Istru i Slovensko primorje. Od 1947. 1948. je bio šef vojne misije Jugoslavije u Berlinu, a 1948. do 1950. je bio federalni ministar za novo oslobođene krajeve. Siguran sam i to znate, koji od mene, to je Zoran Bedel.
u onom smislu. Dakle, 50. i 51. je bio ministar rada vlade FNRJ i nakon toga je bio ministar prometa u vladi Narodne Republike Hrvatske. Dakle, sa ovih saveznih funkcija, sa federalnih, već je 51. otišao na ovu republičku funkciju, međutim, već od tih godina njegov taj politički uspon lagano zastajkuje, rekli smo, određena stagnacija se događa. Zašto? O tome ćemo evo sad nešto više reći. Dakle, nakon što je sa savezne prešao na republičku razinu, vrlo brzo od 52. godine prelazi sa republičkog ministarskog mjesta na mjestu gradonačelnika grada Zagreba, odnosno gradonačelnik nije bila funkcija tada je postao Narodni odbor grada Zagreba, on je bio predsjednik Narodnog odbora. I u tom njegovom mandatu zaista Zagreb je doživio velike promjene. Zagreb, kako danas znamo, vjerojatno je najvećim dijelom upravo posljedica tog njegovog djelovanja što se tiče urbanizma, jer on je davao dosta široke ovlasti i arhitektima i urbanistima. Tako da, ubrzani razvoj grada, urbanizacija i industrializacija, brojni infrastrukturni i komunalni projekti i takozvani prelazak Save, dakle on je najodgovorniji zašto je Zagreb se počeo širiti južno od rijeke Save. Dakle, prešao je premostio je rijeku i omogućio Zagrebu da se širi u jedno veće središte. Ono po čemu ga često se spominje jeste prenošenje Zagrebačkog velesajma na današnju njegovu lokaciju, međutim, često u tom nekom predstavljanju zaboravlja se što je uopće značilo to prenošenje tog velesajma. To prenošenje velesajma na njegovu današnju novu lokaciju bilo je prvorazredno političko pitanje u tom vremenu, prvenstveno imajući na umu odnos Beograda i Zagreba, odnosno Srba i Hrvata unutar Jugoslavije. No evo, krenimo redom, dakle, partijski sukobi i neslaganja su ono što sam ja izdvojio danas kao prikaz nekakvog disidentskog puta, odnosno njegove karijere koja će dovesti do toga da bude izbačen iz partije. Ovdje da vidimo slici sa Titom, ovdje dolje sa Kardeljom, bio je dakle jedan od vrlo visoko pozicioniranih ljudi u to vrijeme i dosta je povjerenja Tito imao upravo njega. 44. godina koju sam izdvojio jer je on preskočen tada kao logičan izbor za položaj političkog komesara glavnog štaba Hrvatske. Naime, nakon što je Vladimir Bakarić dobio druge dužnosti, dakle i na ovoj saveznoj, odnosno jugoslavenskoj razini, to mjesto političkog komesara glavnog štaba Hrvatske bilo je upražnjeno. Holjevac je tad bio komesar prvog korpusa sa najvećim, zapravo, to je bila najveća formacija hrvatskih partizanskih snaga u tom vremenu i slovio je kao čovjek s najduljim i stažem komesara i najvećim ugledom. Dakle, svi su praktički očekivali u hrvatskom političkom rukovodstvu partizanskom da će upravo Holjevac preuzeti tu ulogu. Međutim, umjesto Holjevca komesar je postao Rade Žigić, prvobitni komesar 6. riječke divizije koja je bila unutar hrvatskog korpusa. Dakle, praktički Rade Žigić je bio podređena osoba Većeslavu Holjevcu. Nažalost, dokumenti o tome zašto Holjevac nije postao disident danas ne postoje, odnosno barem nisu poznati javnosti. Brojni zbornici dokumenata iz tog vremena su objavljeni, međutim nema nikakvog jasnog dokumenta koji bi govorio zašto je došlo do takve odluke. Svojedobno je Slavko Golštajn, koji je bio blizak prijatelj Većeslavu Holjevcu, nudio nekakve mogućnosti zašto se to dogodilo, odnosno zašto Holjevac nije postao taj politički komesar glavnog štaba. Jedan od njih jest da Holjevac nije bio dovoljno, što se kaže, crveni, dakle dovoljno ortodoksan komunistom, onom staljinističkom smislu riječi. Druga opcija, druga mogućnost je da je biranje političkog komesara glavnog štaba bilo birano po nacionalnom ključu, dakle računajući na razmjerno velik utjecaj srpskog stanovništva u partizanskoj vojsci, dakle u Hrvatskoj. Jedan od važnijih položaja, dakle tada je trebao preuzeti neko koji je bio srpske nacionalnosti, zbog toga je Rade Žigić izabran umjesto
Poljica. I još jedna mogućnost je da je možda bio smatran premladim za takvu funkciju već 44. godine, iako po mom mišljenju ta mogućnost je najmanja, najslabija opcija, jer on nakon godinu dana već dobiva čin generala. 45. godinu sam također izdvojio jer te godine, dakle nakon što su partizani preuzeli vlast u Zagrebu, Holjevčev stariji brat Leon, koji je bio domobran, dakle na suprotnoj strani, pred kraj rata je postao domobranski oficir, ali zapravo domobranski oficir koji je svirao u limenoj glazbi domobrana, dakle nije bio djelatno vojno lice u smislu da je sad zaista ratovao i činio nekakve zločine, i Holjevac u svojim memoarima opisuje kao jednog društvenjaka, čovjeka koji je za zabavu i glazbu, ali nikako za politiku. Međutim, bio je posljednjih dana rata zarobljen od strane partizana u Zagrebu i u tom nekakvom metežu, kaosu, on je jednostavno izgubio glavu, nikad nije ustanovljeno gdje i kako na koji način. Sam Holjevac nije često govorio o tome, jer sigurno mu bila bolna tema da vlast koju je on bio jedan od zapravo najvećih autoriteta u tom vremenu na zagrebačkom teritoriju, doduše on taj još nije bio na zagrebačkom teritoriju, bio je u Sloveniji. On je rekao da sam samo slutio da će tako završiti, mogao sam ga vjerojatno spasti, međutim nije znao gdje se nalazi i što se dogodilo. To je sigurno jedan od detalja koji su Holjevcu u određenim momentima službe sigurnosti, odnosno poznati Rankovićev utjecaj u denunciranju nekakvih svojih, odnosno onih članova partije koji su trebali biti ostracirani, koji bi se vadio nekakav dokument koji bi dokazivao nekakvu lošu prošlost. Ovo je bio jedan od detalja koji sigurno Holjevcu nije išao prik. 54. godinu sam također izdvojio upravo zbog toga što je Holjevac nas te godine došao u sukob sa određenim autoritetima u Centralnom komitetu Saveza komunista Hrvatske, prvenstveno sa Vladimirom Bakarićem. O čemu se radi? Na trećem kongresu SKH 54. zbog liberalističkih stavova iz političkog rukovodstva Hrvatske, dakle član izvršnog komiteta CK SKH, bio je Marijan Stelinović, koji je zapravo izbačen zbog toga što je označen kao Đilasovac, kao nekakav čovjek koji smatra, koji ima nekakve liberalističke stavove. Međutim, ja sam listao zapisnike tih sjednica Politbiroa, odnosno izvršnog komiteta, vidio sam njegove observacije na račun Đilasa. On je samo htio da se prema Đilasu malo blaže postupa, da se ne shvaća previše radikalno ta njegova kritika u člancima borbe. Međutim, to je bilo dovoljno da se Marijana Stelinovića, evo ga ovdje na ovoj slici, da ga se potpuno izbaci iz političkog rukovodstva. Znači, njegov sin, Mladen Stelinović, je jedan od najpoznatijih hrvatskih konceptualnih umjetnika upravo lani, dakle, jedan od predstavnika grupe šestorice autora, također jedne kulturno-pozicijske skupine. Uglavnom, to je bio glavni razlog zašto Holjevca nisu birali u Centralni komitet, dakle, nakon 54. Holjevac više nije član Centralnog komiteta. 55. godina, dakle, opet vraćamo na taj zagrebački velesajam. Radi se o tome da je 55. Holjevac dobio informaciju da Beograd gradi novi sajam, dakle, koji bi trebao imati međunarodni značaj. Grad Zagreb je imao veliku tradiciju sajmišta, koji je, dakle, prije Drugog svjetskog rata bio nekog svjetskog ranga i kao takav je postojao na lokaciji u centru grada, današnja Savska ulica, Tehnički muzej, studentski centar, to je danas tamo. I on je shvatio da u slučaju izgrađivanja novog velikog sajmišta u Beogradu, da će Zagreb izgubiti svoj značaj kao središte gospodarskog života, jednog od centara gospodarskog života Jugoslavije, naravno Hrvatska je također u Jugoslaviji. Holjevac je na svoju ruku potpuno zanemario petogodišnji plan u kojem nije bilo nikakvih sredstava predviđeno za gradnju velesajma, naredio cjelokupno zagrebačkoj transportnoj i građevinskoj industriji da u godinu dana naprave novi zagrebački velesajam i to upravo na teritoriju južnog od Save, dakle današnji Novi Zagreb. Čudo se dogodilo, u godinu dana, unatoč svim prognozama da to neće uspjeti, uspjeli su, izgradili su novi velesajam, to je na vrlo jedan lukav način kojeg se upravo dosjetio Holjevac.
da se Velesajam gradi na principu koncesija. On je pozvao ambasade stranih međunarodnih država, između ostalo Kina, SSSR, Australija, SAD, Čehoslovačka, i dogovorio je da oni sami grade te paviljone koji bi nakon nekog vremena, kad istekne koncesija, oni bili predani na gradu Zagrebu. I tako je zapravo uspio. Međutim, ono što je zanimljivo jest da je nakon što je Holjevac dao taj nalog za gradnju Velesajma, dobio izravno Brankovićevu prijetnju telefonu. O tome mi je svjedočila nedavno i njegova Holječeva kćer, koja je tad bila prilično, bila je mala djevojka od nekih 10-11 godina, djevojčica, ali rekla je da je primio prijetnju da u slučaju gradnje novog Velesajma će snositi vrlo velike političke posljedice, zbog čega je zaista došao na jedan sklizak teren. Međutim, Holjevac je uz pomoć generala Gošnjaka ishodio razgovor s Josipom Brozom Titom, otišao je avionom, odnosno avion i helikopter, direktno na Brijune i nakon 4 sata razgovora s Titom, Tito je dao podršku izgradnje Velesajma. Dakle, Titova podrška bila jedna velika pobjeda Holjevca, ne da je samo dao podršku gradnju, nego ga je on svečano otvorio, dakle, u rujnu 56. Bio je to jedan gala događaj, kasnije, dakle, došao je Hruščov kao u posjet, kao jedan veliki. Dakle, to je bio početak tog novog Zagreba prema kojem Holjevca je danas ne poznaje. Međutim, opet dolazi do daljnjeg njegovog političkog pada. 63. on nije dobio novi mandat gradonačelnika Zagreba, iako je imao zaista najbolje rezultate u povijesti grada što se tiče njegove infrastrukture i razvoja. To je sad pitanje zašto nije dobio taj mandat. Ja sam sad gledao zapisnike tih sjednica, međutim iz njih se teško da iščitati zašto je došlo do toga. Sigurno je odgovor bio nekakvim razgovorima koji su bili nezapisani, jer su nisu imali transkripcije. Nakon toga, 64. postaje čelnik Matice iseljenika Hrvatske, dakle, to je bila jedna organizacija koja je trebala približiti iseljenu Hrvatsku odnosno iseljenu Jugoslaviju sa domovinom, dakle, ovakve matice su postojale i unutar drugih republika. On je tu zaista učinio jedan veliki iskorak, što je povezao tu hrvatsku emigraciju sa domovinskom Hrvatskom i kao posljedica toga jeste njegova knjiga Hrvati izvan domovine, gdje je on dao jedan dobar pregled tih svih organizacija koje postoje. Međutim, ta knjiga će postati vrlo problematična u vrhu komunističke partije, zapravo zbog toga će i politički nastradati već 67. godine. Ovdje vidimo na slici sa Ivanom Piškovićem, velikim kiparom, čijom je Holjevac najzaslužniji, što je Meškovićeva galerija upravo u Zagrebu, što je on donirao svoja djela, to je galerija u Zagrebu. No, prije 67. godine postojao još jedan problem zbog kojeg je Holjevac politički nastradao. Naime, 66. godine on je bio predsjednik odbora za nagrade znanstvenim i kulturnim djelatnicima, nagradu Božidara Rađija. To je bila saborska nagrada, dakle parlamentarna. I kao predsjednik tog odbora on je nagrade dodijelio članovima grupe Praksis, dakle Gaji Petroviću i Milanu Kamberi za njihove knjige. Međutim, nije on birao dobitnike, stručno povjerenstvo izgrađeno od brojnih drugih stručnjaka je dalo tu preporuku koju on potvrdio. Međutim, taj događaj je ocijenjen kao direktan napad na politiku CK-SKH. Zašto? Zato što su baš u to vrijeme bile velike polemike oko djelovanja praksističkih filozofa, dakle grupe oko Kočulanske ljetne škole i časopisa Praksis. Dakle, došli su na udar i Holjevac je u ovom slučaju stao iza te nagrade. Zašto? Zato što je branio onu riječ koju je dao kao član, odnosno predsjednik tog odbora, koji je nešto rekao da je tako, dakle tako će biti. I drugom pogledu on je branio stručno povjerenstvo koje je dalo prijedloge za tu nagradu. To je bilo zaista jedno široko povjerenstvo. Ono što je zanimljivo, Holjevac je bio pro-hrvatski orijentirani komunist, dakle
on će kasnije zaista biti jedan od tih, zapravo već tada je bio jedan od najznačajnijih nacionalno usmjerenih hrvatskih komunista, u koji će zapravo u Hrvatskom proljeću dobiti svoj nekakav vrhunac. Međutim, praksi su bili upravo suprotno od toga. Međutim, ipak on je dao svoju podršku držeći se upravo ovog stručnog povjerenstva koji je predložio na nagradu. Međutim, Sabor je odlučio na prijedlog Miloša Žanka, koji je dobio uputu iz izvršnog komiteta CKSKH, direktno od Vladimira Bakarića, da se smijeni Holjevca sa tog položaja. I 67. sve kulminira deklaracijom o nazivu položaja hrvatskog književnog jezika, kada, unatoč tomu što on nije bio potpisnik te deklaracije, niti je institucija koja je bio na čelu nije uopće bila potpisnik te deklaracije, međutim komisija, nastala je unutar centralnog komiteta jedna komisija koja je formirana isključivo za ispitivanje tzv. Nacionalističkih pojava u Matici iseljenika Hrvatske i utvrđivanje političke odgovornosti Vjećeslava Holjevca. Ta matica je etiketirana kao jedno od žarišta nacionalizma. Holjevcu se prebacivalo da je dao preblagu ocjenu nekakvih ekstremnih organizacija u migraciji. Radilo se o Hrvatskoj akademiji Amerike i Američkom hrvatskom akademskom klubu, što su stvarno bile organizacije koje nisu imale nikakve veze sa ustaškim pokretom, niti sa tim radikalnim desnim političkim opcijama. Njemu se prebacivalo što je kroatizirao pojam naše iseljeništvo, on je govorio o hrvatskom iseljeništvu i tako dalje. Između ostalog, dao je potporu Ljude Brionkelu, koji je bio jedan od zapravo predsjednik Matice Hrvatske, jedan od glavnih autora deklaracije u nazivu položaja hrvatskog jezika. On je bio prisiljen na ostavku u članstvo 67. godine, dakle u tom vremenu nastradao je skupa sa još nekim drugim ljudima, ovdje ga vidimo u društvu Jugoslava Krliže, Ivana Šima, to je bio taj jedan intelektualni klub kojem je Holjevac pripadao kao jedno istaknuto političko ime. Kasnije je pokušao izići iz izolacije, dakle bio je tu jedan pokušaj osnivanja Hrvatske gospodarske banke, pokušaj razbijanja ekonomsko-financijske ovisnosti Hrvatske od Beograda. Tu je skupa sa Vladimirom Veselicom, Danielom Irinom, Markom Veselicom, Boljkovcem, Antom Todorićem i nekim drugim ljudima pokušao zaista uz pomoć hrvatskog iseljeništva stvoriti jednu novu banku, međutim taj pokušaj nije uspio i on je vrlo brzo umro, dakle 1970. godine. Njegovi memoari objavljeni su postupno. Pokopan je u grobnici narodnih heroja, dakle u Mirogoju, međutim njegova smrt povezana je s jednom velikom kontroverzom koju je otvorio Josip Boljkovac, pravo jedan od bliskih ljudi samom Holjevcu, koji je kasnije postao ministar unutrašnjih poslova suverene Republike Hrvatske, dakle današnje Republike Hrvatske. Službeno je Holjevac umro od karcinoma, međutim Boljkovac je 1991. kad je postao ministar pokucao na vrata Holjevčeve obitelji, dakle njegove supruge i njegove djece, i rekao im, dao im mogućnost da otvore istragu o ubojstvu njihova oca sa njegovom inkriminacijom, zapravo da je njihov otac likvidiran zato što je bio najizgledniji vođa hrvatskog proljeća. Što je Holjevac sigurno u svom pedigreju i nekom svom ugledu tada u političkom smislu i bio. Dakle, ljudi koji će kasnije postati vođe tog hrvatskog proljeća su sigurno bili u sjeni Holjevca do tada u tom reformskom krivu. Zaista on je spadao u taj prirodni hrvatski, smatrani prirodnim liderom hrvatskih komunista. Međutim, svake 90. godine je njega prekinula u tom nekakvom djelovanju, tako da će neki ljudi doći na čelo te strukture. Između ostalog, Franjo Tuđman je bio, možda se najviše ugledao upravo Vjećeslava Holjevca. U svojim memoarima ga često spominje kao velikog uzora, kao čovjeka koji je trebao provesti taj jedan nacionalno afirmirani oblik. Evo još samo da završim, dakle, historiografiji. Holjevac je potpuno neobrađen, ovaj njegov disidentski put je praktički zaobiđen. Izašla je jedna monografija koja je više nekakvog prirodničarskog karaktera, dakle radi se o nekim sjećanjima njegovih
suvremenika. Postoji jedan magisterij o njegovom djelovanju unutar Matice iseljenika i to je to. Nažalost, njegovo djelovanje kao disidenta nije uopće prepoznato niti u našoj historiografiji, ali evo, nadam se da će kroz ovaj projekt mi vodimo na Hrvatskom institutu